jedan od prvih naših sastanaka u predstavljanju stranke za ove općinske izbore koje će se održati 7.10.2012. godine. Pa evo, koristim prigodu da pozdravim RTV Bugojno i portal UBA, a evo i predstavnike koji se nalaze na listi HDZ-a 1990. Ja bih iskoristio priliku i napomenuo, znači, u ovom trenutku da smo mi stranka koja je participirala u proteklom četverogodišnjem mandatu u općinskom vijeću sa jednim vijećnikom i na zadovoljstvo nas kao općinskog odbora možemo da kažemo da smo ispunili one osnovne zadaće koje smo sebi bili zacrtali u četverogodišnjem mandatu, pa ću samo nekoliko stvari pobrojati koje smo mi inicirali, koje su kroz vijeće i prošle, pa mislim da će dati i još bolje rezultate nego što su u onom dijelu u kojem smo mi planirali. A to je evo jedna od prvih stvari koja je bila ključna za nas kao stranku, to je da dobijemo predsjedavajuće profesionalca i evo to smo na zadovoljstvo i uspjeli. Iako u ovom mandatu on nije zvanično postavljen kao profesionalac, ali evo, mi se iskreno nadamo da ćemo u narednom izbornom mandatu imati profesionalca predsjedavajućeg. Drugu stvar koju s ponosom možemo reći i potaknuti, to je da smo inicirali jednu razvojnu agenciju kojom još uvijek nismo ni mi zadovoljni, a mislim da i ostali predstavnici općine ne mogu biti zadovoljni zato što nije još postavila određene principe i načela na kojima treba da se zasniva rad te agencije, da ne govorim još o kadrovskim problemima koje zasigurno imamo, jer u toj razvojnoj agenciji treba da rade izuzetno kvalitetni kadrovi koji imaju iza sebe jedan rating, a i iskustvo koje sada iziskuje sa ove razine, pošto Bosna i Hercegovina teži i želi da bude članica Europske unije, stoga moramo, znači, izuzetno kvalitetne kadrove da stavimo na takova mjesta koja će onda polučiti dobrobiti i dobro za cijelog naše Bugojno. To je što se tiče onih jačih stvari koje smo sebi stavili u zadaću, a nažalost imamo i stvari koje smo bili zacrtali da ćemo u ovom četverogodišnjem mandatu raditi i nismo uspjeli. To je bila, to smo uspjeli djelomično, a to je priča o Katoličkom školskom centru koji nismo uspjeli da pokrenemo, ali smo zadovoljni s druge strane zato što je taj projekat ušao kao strateški projekat razvoja općine Bugojno i iskreno se nadamo da bi u narednom četvrogodišnjem mandatu i taj projekat trebao da zaživi. Na razini općine formirana je komisija koja je trebala da poradi na preimenovanju ulica s kojima također nismo bili zadovoljni. To još nije pokrenuto, ali isto računamo, znači, u narednom četverogodišnjem mandatu u kojem planiramo da ćemo participirati, da ćemo se i za taj aspekt boriti. Ovdje smo nadalje, evo to sam želio samo napomenuti, znači onaj rad koji je bio u prošlom mandatu u kratkim crtama, jer kad bi smo u širini, ima tu još stvari koje se trebaju napomenuti, ali bi nam oduzelo puno vremena, što ovaj put i ne želimo. Danas nam je cilj da mi promoviramo i prezentiramo našu listu za općinske izbore koji će se održati, znači, 7.10.2012. Ova lista je sastavljena od 25 naših članova koji na čelu liste sam osobno kao nositelj. Kad smo pravili analizu liste, možemo da se pohvalimo i da budemo ponosni na izbor kadrova koji se nalaze na listi. Tu se nalazi spoj iskustva i mladosti, spoj
razno raznih struka koje su također zastupljene i zastupljena i regionalni dio na razini općine Bugojn. Nadalje smo odradili i pripremili smjernice za ove izbore koje se trebaju držati 2012. godine i evo, kao što vidite, ovdje se nalazi jedna ekipa koja će nositi sve ove aktivnosti na čelu sa mnom i iz tih razloga želim da ih predstavim, a to su gospodin Ljuban Kasalo, koji se isto nalazi na listi, koji će voditi segment sigurnosne situacije, gdje su i sa ostalim aspektima upošljavanje pored nacionalnog balansa po popisu 91. obučavanje, školovanje kadrova za obavljanje poslova u institucijama i približavanje djelatnika institucija pučanstvu kroz edukaciju pučanstva. Sa lijeve strane je gospođica Mirela Dilber, to je ekipa mladih, ona će raditi na ovom segmentu mladih u razvoju strategije općine Bugojno sa aspektima koji su navedeni u ovim smjernicama koje ćemo mi vama dati da ih imate, tako da vam ne moram sad evo sve detalje čitati. I nadalje je tu naš uvaženi gospodin Darko Pavlović, koji je zadužen za ove europske integracije, pa će on poslije o tom segmentu nešto da kaže, a moja djelatnost će biti, znači, ovaj segment gospodarstva, institucije i njihovo djelovanje i ovaj dio o čemu sam govorio, znači ovaj katolički školski centar, odnosno školstvo, sport i kultura. Evo, to je osnovno i zato želim sad da vam dam ove smjernice, da ih možete imati kod sebe, uz ovu listu našu koja se nalazi tu, tako da to imate, evo i za Vjetelje Bugojno i za vas. Mislim da je to tu. Ovdje smo izišli sa jednom listom koju vidite, tako da vama to je isto, samo sa ovim našim logom i ovim ostalim imenima koja će više biti za naš promidžbeni materijal koji sada vama u ovom trenutku nije bitan. Evo, ja sada zamoliti ostali kolege da vam se obrate, pa evo počet ću od kolege Ljubana Kasala koji će vas pozdraviti, koji će se obratiti o onom o čemu smo malo prije govorili. Hvala. Ja vas također pozdravljam i, kako reče moj imenjak, posebna oblast kojom ću ja biti zadužen u buduće je sigurnosna situacija u općini i šire, posebno sigurnosna situacija građana i u sklopu toga zaštita privatne imovine građana, gdje smatramo da još uvijek nismo dostigli zadovoljavajući nivo kako sigurnosti, tako i zaštite privatne imovine građana. Nažalost, i dan danas smo svjedoci svakodnevnih napada na privatnu imovinu i mi smo mišljenja da se tu mora uraditi što više da bi ta situacija bila zadovoljavajuća. Drugi dio koji je druga tema, ću reći, koja će biti u užem ovom nekom zadatku, je upošljavanje, odnosno poštivanje zakona koji je propisao da uposlenost u javnim institucijama, javnim organima, u državnim organima vlasti, općinskim itd. mora odgovarati popisu stanovništva iz 1991. godine. Nažalost, bez obzira što je to u zakonu propisano i predviđeno, do dan danas izbliza nije ispoštovano i na tom dijelu ćemo posebno insistirati u budući. Treći dio, obučavanje i školovanje kadrova za rad u institucijama vlasti je posebno bitno i posebno važno, jer kvalitet obavljenog posla zavisi od struke i od stručnih ljudi. Nažalost, u proteklom periodu je bilo i ljudi koji su, evo, igrom nekih drugih kriterija dolazili do tih mjesta i nisu mogli normalno odlučiti odgovarajuće rezultate. Četvrti segment ovoga dijela kojim ću se ja posebno baviti je približavanje djelatnosti ovih, kako bi rekao, više administrativnih stanovništvu
koje mora biti upoznato sa određenim problemima koji postoje, tako da evo pokušamo kroz tu neku edukaciju stanovništva približiti problemi koji se javljaju i u radu određenih institucija, jer za stanovništvo, odnosno za stranku, smo kriva institucija kada ne može da obavi određene svoje, da provede određene svoje zahtjeve, iako oni moraju biti provedeni u odgovarajućoj proceduri, jer svjedoci smo svakodnevno da ljudi hoće sve da završi za 5 minuta, a to nije nekad moguće. I da kroz taj vid, dakle, edukacije stanovništva poboljšavamo suradnju sa institucijama i omogućimo lakše radnje i djelovanje. To je toliko od mene. Hvala Imenjače. Evo sad ćemo zamoliti našu kolegicu Miralu da ona sa ovog dijela mladih iskaže njihove potrebe i njihova mišljenja o ovim narednim izborima. Pa evo, Mirala je zvodna. Ja također pozdravljam sve prisutne. Ja ću govoriti o mladi u razvoju strategije općine. Opće poznata stvar je nezadovoljstvo nas mladih stanjem i situacijom u Bugojnu. Broj uposlenih je preko 5000 na Zavod za zapošljavanje. Kada je u pitanju naše upošljavanje, kao i uključivanje u donošenje strateških odluka za razvoj i poboljšanje življenja, kako nas mladih, tako i poseban problem umirovljeničke populacije, koja živi ispod svih minimuma dostojanstva čovjeka. Nama je želja da se i Zavod za zapošljavanje reformira u istinski Zavod za zapošljavanje, a ne da je svrha samom sebi. Stoga smo se odlučili boriti kroz uključivanje i ulazak u institucije vlasti gdje se donose strateške odluke. Posebno nam ide u prilog to što nam je Europa pred vratima, te mi kao mladi sa obrazovanjem koje imamo možemo doprinijeti poboljšanju toga stanja i nećemo odustati u ovoj borbi koristeći sva zakonska i ljudska prava. Hvala Mirala. Evo sad ćemo kolegu Darka zamoliti, pošto je evo sad ovo sad što smo do sad čuli, znači jednim dijelom vezano upravo za europske integracije koje su nam pred vratima, a on će vjerojatno najvećim dijelom biti vezan ako Bog da uz sve ove integracione procese u budućnosti, pa evo zamoliti njega da on iznese jedno svoje zapažanje i viđenje kako i na koji način se sve ovo može sublimirati u jedan kvalitetan projekt. Zahvaljujem kolegi Ljubanu, gospodinu Vidoviću. Evo, želim pozdraviti naravno slušatelje i gledatelje Radio Televizije Bugojno, sve građane Bugojne, naše općine zajednice i pogledajte simpatizere naše strane koje će nam ukazati povjerenje, koje nije baš i koje očekuju našu odgovornost, koja baš nije mala u ovo vrijeme i u ovoj sredini za sve ostale stranke. Možda je pripravljeno područje koje je dosta aktivno, kome se sve ostale stranke u načelu zagovara i deklarativno se izjasni da su europske integracije. Mislim da je ovo područje gdje će najviše svi predstavnici stranaka koji se pitanjima bave morate pokazati jedno spremnost na takozvani korporatizam, načelo zajedništva, zajedničkog pristupa problemima. To je model koji sam ja u Nizozemskoj upoznao gdje sam gore radio također u institucije Europske unije, strategija trećeg puta, odnosno powder model gdje se stranke ili političari moraju složiti oko bitnih pitanja za cijelu zajednicu, izdižući se iznad osobnih interesa da bi zadovoljio zajednički interes. Mislim da to je jedno načela i suštine demokracije. Budući da ovo područje jedno dosta osjetljivo i institucionalno još nije pokriveno zakon od ratifikacije sporazuma do bitnih dokumenata, institucionalno pravno na razini cijele države. Dakle, mi moramo počekati još određene odluke, odnosno dokumente, međutim to nam ne daje za pravo da ostane skrštenih ruku, jer već je Bugojno kao druga mjesta općine su krenule europske integracije, osobito oni koji su još malo dalje od nas u takozvanim multilateralnim i bilateralnim partnerstvima kroz takozvanu twinning inicijativu, odnosno bratimljenje. Mi sad tu Bugojno može više učiniti, iskoristiti nas koji su već možda znamo već ljude koji odlučuju ili koji su na utjecajnim mjestima u drugim općinama u Europi da to postanu. To naravno mislim da treba sprovjeti na cijen svih strana, kada, što sam na početku naglasio, ovo područje europske integracije trebamo uformiti i nakon izbora jedan tim ljudi koji je kompetentni za ovo područje, da razvijemo jednu inicijativu, znači izvan stranačka. Dalje bih rekao,
da jedno bitno pitanje ovdje preko granične suradnje koje se nametnulo, gdje većina županija kantona ima jednu prednost, tu je Bugojno na neki način u zapostavljenom položaju, jer ovaj kanton, odnosno županija, ne izlazi na jednu granicu. Oni koji znaju zakon i dokumente poticaja koji su upućeni iz Europski fond za preko graničnu suradnju, tu je Bugojno i općine u ovoj županiji kantoni su malo hendikepirane. Međutim, to opet nama ne smije biti izgovor i ne smije nas ograničavati u ovoj takozvanom bottom up pristupu od ozgo prema gore. Znači, jedan neovisan poduzetnički pristup, iniciranje projekata, suradnje sa općinama diljem u svim državama EU, pa čak i onima koji su u sličnom položaju kao mi, znači koji su pred pristupnim procesima. Ja bih samo na kraju naglasio da što se tiče općih pitanja stranke, mi ćemo naravno pokušati kroz naše programe od ozgo prema dolje u svih razinova ne potaknuti osobno i kolektivno sve o pozitivne procese i osim tonu koliko smo mogućnost koristiti evropske fondove. Međutim, ovdje je važnost dakle da i želim poručiti svakoj stranki u pojedincu koji su se već kandidirali za način kao općine, da se kao god bude ishod rezultat ovih izbora ne smije se zanijeti triumfalizmom, nego bi se trebalo sjeći kao prvi među jednak, odnosno primus inter pares. Jedino tako se može promovirati što sam na početku rekao, jedno načelo korporatizma, zajedničkog pristupa u rješenju problema na ovoj lokalnoj razini Bugojna. Evo, ja samo još želim na kraju zahvaliti i pozdraviti i da će HDZ 1990. koja je institucijalno jedna najmlađih stranaka, a povijest jedna od najstarijih, kako je u samom imenu sadržano, nastoji sačuvati autentičnost i ono zbog čega se formirala kao stranka, kao jedna određena alternativa stranci koja je imala matični predznak. Zahvaljujem i pozdravim sve. Hvala Daro, evo ja ću se vratiti onda ponovno na još ove tri stvari koje smo malo prije pomenuli. Neću elaborirati, obrazlagati posebno ponosob, samo ću otprilike dati osnovne smjernice, ono kako sam i naveo u ovome materijalu koji sam dostavio i vama, koji možete objaviti. Znači, prva stvar koja nas je, ajmo reći, ponukala da se pozabavimo njome i pozabavit ćemo se zasigurno, to su institucije i njihovo djelovanje, znači odgovornost institucija, znači u nekakva tri segmenta koji se najčešće prepliču, znači da sve institucije od zakonodavne, izvršne i pravosudne, znači da moraju biti još uspješnije i kvalitetnije da bismo zadovoljili sve građane naše općine Bugojno, da budu zadovoljniji i da bude što manje ovih osnovnih problema o kojima je gospodin Kasal govorio. Znači, evo, tu su znači tri stvari kad smo u pitanju institucije koje smo mi sebi sad stavili kao nekakvu prioritetnu zadaću kad budemo u vijeću, znači to će biti odgovornost istina za odvedene istine nestale, kako za Hrvate, tako i za Bošnjake i Srbe sa prostora općine Bugojno, te istinska potpora u rješavanju problema udrugama proisteklih iz Domovinskog rata. Druga stvar koju želimo potaknuti kroz rad institucija, znači da bi se one poboljšale i da se pokrenu istinski, to je ova privatizacija, da se ne rade revizije kako se već često zagovara, već da se institucije koje su već odrađivale, znači istinski jednim dijelom posvete i da sve ono što imaju snaga da službe i agencije zaduže za preispitivanje provedene privatizacije, a i naplate doprinose kao i ostvarivanje prava radnika. I na kraju, treća stvar koja je jedna od bitnijih, znači za pokretanje one sljedeće stvari koje želim govoriti, to je gospodarstvo, znači pojednostavljenje procedura oko registracije poduzeća. Znači i ona osnovna stvar koja nas pokreće u svemu ovome i teži ka zadovoljstvu svih nas koji se živimo na ovom prostoru, a to je pokretanje gospodarstva i da nam bude što bolje i uspješnije. Znači mi ga vidimo na nekva isto tri aspekta koje Bugojno je imalo i koje, na kojem možemo graditi,
da ne kažem sa puno manje sredstava nego što se u određenom trenutku i želi i čini, a to je jedan energetsko-industrijski razvoj gdje to vidimo, znači, kroz obnovljive vidove energije, znači korištenje sunčeve energije, vjetroenergije, pa onda dolazi voda i drugo, a evo znamo u svijetu da se još i ove druge stvari koriste za proizvodnju, znači raznih plina i struje iz otpada razno raznih koji na ovim prostorima isto tako imamo. Drugi segment, to je poljoprivredno-industrijski, znači tu su neka plastenička proizvodnja, stočarstvo, voćarstvo, a uz to znači da pokrećemo našu proizvodnju i iskoristimo znači naše resurse koje već imamo kroz pogone, znači da oni pripremaju teren, znači da grade te konstrukcije da bi se na našim prostorima to moglo da zaživi. I ovaj treći aspekt je turističko-ekološki razvoj. Tu znamo svi znači da tu imamo dosta naših potencijala, zato što imamo veliki broj naših rijeka, rječica na kojima možemo i graditi taj odnos, a isto naše planine koje su tu neiskorištene jer su prije isto tako bile poznate, pa moramo to raditi. Sljedeća stvar koju sam malo prije napomenuo, to je školstvo, sport i kultura. Tu znamo, znači ovo što smo napomenuli, znači ta zadaća će nam biti prevashodno, znači vraćanje odnosno priča o katoličkom školskom centru koji bi trebao da zaživi u narednom periodu, znači da sprovedemo ono što smo stavili kao nekakav strateški cilj u razvoju općine Buvorno. To je znači sada na čelu sa mnom i sa ekipom da iznađemo znači sredstva i mogućnost gradnje i ostalo ćemo vidjeti kroz u toku ovog mandata. Nadamo se iskreno da ćemo participirati u vlasti, tako da ćemo moći taj dio vraćati. A kad je pitanje sport, već dobrim dijelom je poznato, znači da dosta mladosti na ovim prostorima se bavi sportom od nogometa, košarke, raznoraznih borilačkih vještina i ovih ostalih od stola, tenisa. A kad je kultura u pitanju, znamo da imamo jedno izuzetno društvo koje je vodi gospodin Enes Šegić, znači u čijem smo radu isto tako participirali i pomagali, a tu je isto tako i Hrvatski dom u kojem postoji Hrvatsko kulturno društvo Napredak i njemu smo pomagali kroz naš rad i nadamo se da ćemo i u narednom periodu ovo učiniti. Evo, to je otprilike ono o čemu smo mi danas željeli da upoznamo našu javnost i da upoznamo znači naše birače, naše poklonike, znači naše simpatizere za ubuduće, a iskreno se nadamo znači da ćemo mi kroz naredni period kad krene kampanja svakako svojim aktivnim sudjelovanjem u svim znači ideološkim emisijama koje će biti vjerojatno na RTV Bugojnu i kroz kontakte u obilasku svih naselja u našoj općini, prezentacija naših znači konkretnih programa u svemu ovome gdje možemo pojašnjavati ljudima znači ono od prilike u kojem pravcu se želi i kako i na koji način se može da realizira ovaj projekat o kojem smo mi sada vama prezentirali u ovih 6 smjernica za izbore 2012. Ja ću iskoristiti prigodu još jednom zahvaliti vama kao medijima, a isto tako da pozdravim sve naše Bugojance i Bugojanke i da svakako prihvate i da prate svo stanje i svu situaciju oko ovih izbora. Zasiguran znamo, ako se ne uključimo u nešto, onda ne možemo ni očekivati nekakav napredak i bolji itak. Evo, mi iz HDZ-a 1990, mi smo sebi stavili tu zadaću i rekli smo ovako, kažem, mi smo se ponudili i ako budemo izabrani, svakako ćemo zahvaliti jer dobit ćemo odgovornost. A isto tako, i ako nam ne bude potpore, opet ćemo se zahvaliti jer su nas onda rasteretili da nemamo odgovornosti za određene stvari. Hvala lijepo.